Pred kraj donosimo i jednu priču o humanosti iz Hercegovine. Uoči nove godine Mostarski Merhamet podijelio je pakete pomoći socijalno ugroženim osobama na području Hercegovačko-Neretvanskog kantona. U decembru je uručeno više od 200 paketa. Akcija Merhameta danas je nastavljena dodjelom paketa za 3 porodice koje žive u kampu Salakovac. Za Behramoviće, koji su tu više od 20 godina, svaka pomoć je dobrodošla. Jasmina nema nikakvih primanja, a više od 2 decenije njoj i njenoj porodici pomažu humanitarne organizacije. Kako sam došla ovdje, ja sam na birou. Pravo kaže, socijalni sam slučaj, imam pravo na jednokratnu pomoć, na maloga 2 put godišnje, neka 3, zavisi kako mi socijalni rad odredi. 400 maraka je zapravo godišnje, pa sad on to podijeli na 3 puta, na 3 dijela. Razumijete, nekad paket, umjesto para. Odem nekad Nemcu, zaradim kad mogu. Sin stariji je išao u osnovnu i srednju školu, specijalnu školu s posebnim potrebama, rođen je taki. Da nema Merhameta i Crvenog krsta i Nermina Mevića, ne znam kako bi izdržala, ne mogu. Pa ima, evo, ovaj Nermin Mević, on dođe, on je taj neka udruga zajedno za naš grad i Crveni krst. On isto, on po 1 put dnevni obrok, evo isto, evo i Merhamet izašao u susret, isto hvala i njima. U obnovi baraka u kojima žive porodici Behramović pomogla su humanitarna udruženja iz Čapljine. Došao je kamion, šleper, istovali su 2 kontejnera i ovo, postavili su 5 dana su ovdje boravili. Dobodala su oni iz Čapljine, normalno svaki dan radnici, ujutro rano, i sve su to montirali, postavili, skopčali struju, vodu. Regionalni odbor Merhameta Mostar je u decembru u saradnji sa odborima u Konjicu, Jablanici i Prozoru distribuirao oko 250 prehrambenih paketa u ovim gradovima. Još 40 je osnovni odbor podijelio u Tomislavgradu. Akcije se nastavljaju i u januaru u povratničkim mjestima u Čapljini i Stolcu. Zimski je period i želja nam je da opskrbimo porodice koje su u potrebi tokom zime. Našu ćemo akciju nastaviti i tokom januara i tokom februara, tako da u svakom slučaju možemo biti zadovoljni. Iz Merhameta dodaju da je u odnosu na prethodnu godinu ova bila stabilnija u obezbjeđivanju pomoći, iako se povećao broj ljudi u potrebi i tokom ove pandemijske godine. Merhamet na području Hercegovine nastavlja misiju dobročinstva i nadaju se da će u 2022. godine biti još uspješniji na svim poljima, a naročito u borbi protiv siromaštva.